Otvarajući manifestaciju, gradonačelnik prijestonice Cetinje Aleksandar Kašćelan kazao je da je manifestacija Miris lipe i meda svojevrsni omaž cetinjskim pčelarima i njihovom umijeću koji već 22 godine sa svojim gostima iz drugih krajeva Crne Gore slave med koji se, prema njegovim riječima, po kvalitetu svrstava među najbolje u Evropi. Uz posticajne mjere vlade Crne Gore i resornog ministarstva, ali i pobuđenu svijest lokalnih uprave, marljiv rad pčelarskih druženja, možemo vam sada govoriti o medu kao nacionalnom brendu. Svakako, prostora za unapređenje ima, ali vjerujem da zajedničkim radom možemo načiniti dodatni iskorak u proizvodnji i plasmanu većih količina meda i proizvoda od meda na evropskom tržištu. Predsjednik Udruženja pčelara Cetinja Mladen Bošković kazao je da je današnja manifestacija bila uspješna, ističući da ona ima međunarodni karakter. Danas smo više nego zadovoljni zato što imamo preko 40 izlagača. Sem Cetinjana tu imamo i susjednih gradova iz Podgorice i Nikšića, a imamo iz Hercegovine i Srbije, tako da ova manifestacija ima i međunarodni karakter. Jedan od izlagača, Petar Martinović, kazao je da je današnja manifestacija prepoznatljiva u Crnoj Gori, ističući dio ponude koja se danas mogla naći na Balšića pazaru. Na našem štandu možete vidjeti lovćenski med, pelinov, ljubotinski med, medovinu, medovaču, propolis kapi, propolis sprej, propolis melem, propolis labelo, med sa crnom čokoladom. Pčelar Miodrag Radosavljević iz Valjeva kazao je da dugi niz godina posjećuje ovu manifestaciju. Manifestaciju posjećujemo tradicionalno, ovdje se veoma lepo osjećamo, uvijek dolazimo, rado se odazivamo pozivu organizatora, veoma nam je lepo ovdje. Udruženje pčelara Cetinja dodijelilo je danas zlatnu plaketu pčelaru Jovanu Jovanoviću za doprinos razvoju pčelarstva. Tokom kulturno-umjetničkog programa nastupili su Branka Šćepanović, guslar Rajko Radović, Kulturno-umjetničko društvo Njegoš i učenici Osnovne škole Njegoš.